Zamjenik glavnog tajnika NATO-a, veleposlanik Rugge, je prije svega i isključivo osoba koja bi trebala govoriti pred matičnim tijelom. Matično tijelo Hrvatskog sabora je Odbor za obranu. I moja odluka i odluka kolege Hrebaka, s kojim supredsjedam ovom sjednicom, jest da među svim zastupnicima članovi koji su potpisali zahtjev za održavanje, zamjenik glavnog tajnika NATO-a, veleposlanik Rugge, je prije svega i isključivo osoba koja bi trebala govoriti pred matičnim tijelom. Matično tijelo Hrvatskog sabora je Odbor za obranu. I moja odluka i odluka kolege Hrebaka, s kojim supredsjedam ovom sjednicom, jest da među svim zastupnicima članovi koji su potpisali zahtjev za održavanje ovog sastanka budu u blagoj prednosti pred gospođom Raspudić, pred ostalima koji nisu članovi Odbora za vanjsku politiku, članova Odbora za obranu i članovi Hrvatskog izaslanstva pri parlamentarnoj skupštini. Govorimo o 15 minuta razlike. Samo kako bismo dobili par trenutaka u meni.